your shields and surrender your ships. We will add your biological and technological distinctiveness to our own. Your culture will adapt to service us. Resistance is futile. Новый напад на интеллигенцию Хорвата. Поздрав, Хорват, ми свобод, звуки отпор вам и бескористо. Ми долазимо из Хадезера. Я сам Мартина Талич, вратила сам се. Я молим све камере да ово прибришете, а я ти крешите из почетка. Predsjednice Dalić, dobro večer. Dobro večer. Napravili ste i strateške, ali operativne planove, moram priznati, dosta ambiciozno, konkretno, kako to vi onako profesorski znate napraviti, ali za 20 dana ćemo znati kako i na koji način parafiskalne namete ukidate. Što će za kraj, na kraju godine za vas onda biti neuspjeh? Vrlo ambiciozno ste sve postavili, što će onda biti neuspjeh? Ili može li biti neuspjeha? Pa ne bih sada govorila o neuspjehu. Ono što bih željela na kraju godine i onda ponovo na kraju iduće godine, a to je napredak u uvjetima poslovanja, da oni postanu jednostavniji, jeftiniji, manje birokratizirani. Hrvati, pokorite se. Svaki otpor je uzaludan. Vi ste nas doveli na vlast. I sam diplomirani pravnik, premijer je na svojem fakultetu jutros izlagao o hrvatskim ciljevima, ulazak u Schengen, a zatim i eurozonu. No kompromitiranje potpredsjednice Martine Dalić, čiju ostavku zaziva oporba, mnogo mu je bliži izazov. Nije kao predsjednik stranke, predsjednik vlade, političar, da ugrozim sve što radim cijeli svoj život zbog nečega što sa mnom, u smislu bilo kakvih nedopuštenih, nezakonitih, a kamoli koruptivnih aluzija, nema veze. Pa to nema šanse. No Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa zaprimilo je neanonimnu prijavu protiv Martine Dalić i njezin slučaj uskoro će doći na dnevni red toga tijela. Prioritet će nam sigurno biti s obzirom na sve. Teško mi je reći, evo, čak nismo ni u kompletnom sastavu povjerenstva, zato nismo isti dan i otvarali, ali doista mislim da će brzo biti. Ne mogu vam sad nešto reći pa da se to ne desi. Brzo, ali koji će to dan biti, ne znam. Portal Index.hr koji je prije dva dana pustio u javnost prepisku Martine Dalić iz koje je vidljivo da su ljudi koji su angažirani na izradi Lex Agrokora bili ujedno i njegovi provoditelji u djelo, danas su izašli s novim e-mailovima. Oni pak dokazuju da je odvjetnik Šavorić koji je radio na izradi Lex Agrokora također radio i za rusku VTB banku, jednom od najvećih vjerovnika koncerna Agrokor. Činjenica je da je vlada stala iza prijedloga zakona, da su se o tom nacrtu zakona očitovala sva nadležna ministarstva i pravosuđa i naravno gospodarstva kao nositelja i Ured za zakonodavstvo i financija i vanjskih i europskih poslova. Ja sam glavni autor zakona. Pred saborskim povjerenstvom prije 3 mjeseca Martina Dalić nije otkrila sve. Imena svih autora zakona o Agrokoru otkrivena su tek danas u objavi privatnih mailova ministrice na internetskom portalu Index.hr. Mnogi ljudi koji su konzultirani tražili su i željeli da se njihovo ime javno ne spominje. Ja sam smatrala da im to u toj mjeri toliko i dugujem. Ljudi koji su konzultirani na ovome procesu nisu plaćeni ništa, niti su sa njima sklapani nikakvi ugovori. Prema objavljenim mailovima ministrica je surađivala s jasno definiranom skupinom stručnjaka. Kada još nitko nije znao za problema u Agrokoru, Martina Dalić već se tajno sastajala i dopisivala sa 10 odvjetnika i ekonomista. Oni su 2 mjeseca radili na Lex Agrokoru. I to ne bi bio toliki problem da Martina Dalić to nije skrivala i da neki od njih danas upravo na Lex Agrokoru ne zarađuju milijune. Tako tvrtka Texo Management, na primjer, tjedno zarađuje 33.000 eura. Sumnja se na sukob interesa, a možda i kaznena djela poput zlouporabe položaja i ovlasti. Državno odvjetništvo poručuje da postupa po kaznenim prijavama te da će ispitati relevantnost objavljenih mailova. Što se tiče takozvanih domaćih podizvođača,
oni su angažirani od strane Alixi partnera, glavnog savjetnika za restrukturiranje. I moram vas sada upitati, da li mislite da bi itko mogao nagovoriti jednu američku tvrtku da prilagodi svoju proceduru nekim sugestijama? Da. Ja mislim da ne, zbog toga što su podizvođači, prema informacijama koje ja raspolažem, prošli unutarnje provjere. Radi odluke Martina Dalić premijeru Plenkoviću nisu sporni. Apsolutno dokaze. Pa to sam dao sve na blok, sve pokazao što je na bijelo. Neko iz vlade bio interesu da, recimo, Agrokor se spriječi vama da dobijete kredit točno, i da vi propadnete. Točno, koji bi bio interes točno Andreja Plenkovića da nazove bankara, kaže im nemojte mu davati kredit da on propadne? Pa vi ćete vidjeti koliki su se ljudi oko toga obogatili i što se oko toga dogodilo. Tu ima toliko interesa da je upravo nevjerojatno, uzmu vaše pitanje meni. Jel ako neko zarađuje milijarde, na nekakvom poslu, onda on sigurno ima nekakav interes. Ja sam čovjek koji je od 16.3. znao da je Plenković prvi, ali nisam imao dokaze. Ja sam u 4 oka razgovarao sa Martinom Dalić i ona je meni u 4 oka tražila od mene da prenesem. Srećom da je bila toliko, aj da ne velim nespretna, da ne velim ništa drugo, da je to u svojem iskazu potvrdila. Točno rečenicu koju je meni rekla, žena je rekla da je rekla da prenesem dionice na SPV njima privatno, razumijete, i tako dalje. Ja sam od toga trenutka znao da je Plenković na čelu svega. I to vam izgleda otprilike ovako, znači taj roll-up to je oko 3 milijarde i 150, savjetnici oko 1,5 milijardu i ostalo oko 1 milijardu kuna. Znači oko 5 milijardi 600, znači između 5 i 6 milijardi kuna se je novaca u kešu, gotovini, razumijete, izelo iz Agrokora koji su protupravno, razumijete, uzeti, koji su oštetili vjerovnike u Agrokoru, u konačnosti tuđi novac je pokraden. Gospođa Dalić je otišla dati iskaz u USKOK. Ona je bila pripremljena, imala je mailove, znala je šta hoće, znala je šta treba sve kazati USKOK-u da bi njega zadovoljili i da kaže ne, to je sve bilo u skladu sa zakonom i to je ok. I to je tako su oni obavili. Međutim, mi smo naknadno dobili njezine iskaze i sada, molim vas lijepo, kad smo to vidjeli, mi smo se začudili da to može uopće tako nešto biti i takvi se iskazi dati, da čitav niz laži, razumijete, i tako. A da ja sad o svemu tome ne pričam, ja bih samo htio jedan detalj iz svega toga da kažem. Znači, na strani 15 je gospođa Dalić kazala sljedeće: ekspertna radna skupina nije formalizirana u smislu neke odluke vlade na papiru, ali je bila rezultat koalicijskog dogovora. E sad pazite, oni su napravili privatnu borbu grupu. Međutim, sad kad su ulovljeni, oni su to trebali nekako zapakirati. I sad su oni našli varijantu, nisu imali nikakve ugovore sa vladom, ništa ovo, nikakvi ponuda, ništa. Kad se zove, onda su rekli, ta je grupa rezultat političkog dogovora. I to je, kako se zove, USKOK rekao, pa to je u redu, jel? Međutim, šta se dalje dešava? Gospodin Petrov je pozvan na povjerenstvo za sukob interesa, pitan po istom tom predmetu, kako se zove, i pazite sad šta je on kazao. Gospodin Plenković je predložio da to bude petoročlani tim od kojih će 3 člana biti predložena od strane HDZ-a, 2 člana od strane MOST-a. Što se tiče ta 3 člana HDZ-a, to su bili gospodin Ante Ramljak, Tonči Korunić i Tomislav Matić. Od strane MOST-a su bili predloženi Zoran Besak i Branimir Brice. Ja ću opet ponoviti, njihova jedina uloga u trenutku kada su oni bili predloženi bilo je da analiziraju financijska izvješća, financijske podatke iz koncerna Agrokor. Politička odluka je postojala samo za analizu financijskih podataka i financijske modele, ne za stručnu skupinu nazvanu Borg ad hoc koja je pisala zakon.
i zato mandat od MOST-a nisu imali. Radili su, kao što smo mogli vidjeti po njihovim izjavama, za vladu ili za svoje vlade. Nakon toga, DORH je trebao isti čas ponovno otvoriti proces. Pazite, DORH u svojem procesu je pozvao, kad je Živi zid prijavio, tri otkrivljena i jednoga svjedoka. Pazite, šta ne pozovu kak se zove 50-ak ljudi, svi će im u nulu reći što se u Agrokoru dogodilo. DORH ili zna ili može znati za 10 dana cijelu istinu o Agrokoru. U 20-minutnom izlaganju bez mogućnosti novinarskih pitanja premijer nije jasno rekao zašto Dalić odlazi. Ono što mi je žao da je u tom procesu nije bilo malo više vremena, malo više postupnosti, malo više transparentnosti, pa da smo izbjegli ove, kada gledate cjelinu, doista male sjene koje nam sada bacaju mrlju na inače izrazito uspješan proces. Isto tako, Dalić je podnijela ostavku, iako tvrdi, baš ništa loše nije napravila. Osobno, nisam učinila ništa krivo, ništa nemoralno ili, Bože sačuvaj, nezakonito. No, percepcija, a u politici je navodno važna samo i jedino percepcija, je takva kakva je. Nju više muči tko je pustio njenu komunikaciju u javnost. Očekujem isto tako da će biti istraženo tko je točno objavio fragmente komunikacije potpredsjednice vlade. Jer to nije nimalo nevažno, ne zbog mene osobno, nego zbog institucija države. Ja sam Ivan Vohrić. Ako želite podržati rad ovog kanala, besplatno se